Dobar vam dan na početku vijesti Vinkovačke televizije. Nakon dva provedena natječaja, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta za ovu školsku godinu s ukupno 57 milijuna i 300 tisuća kuna osiguralo rad 1353 asistenta za 1420 djece s teškoćama u razvoju koja pohađaju redoviti školski program. To je u odnosu na prošlu godinu povećanje za više od 450 asistenata i isto toliko djece kojima su potrebni. Ali s druge strane, 16 udruga koje su do sada financirale asistente ostale su bez novca. Razlog tomu je što su s područja županija i gradova koji su ga već dobili na prvom natječaju ili su ga pak tražile za asistente djeci s posebnim potrebama koja nisu uključena u redovite razrede. Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika Hrvatske zatražio je da se prijedlog strategije razvoja javne uprave do 2020. godine odmah nakon javnog savjetovanja dopuni detaljnom analizom stanja, stručno doradi i dovede do razine ujednačene kvalitete i promišljenosti, kako bi se tom vladinom projektu barem naknadno priskrbio status dokumenta oko kojeg je postignut nacionalni konsenzus. Sindikat u priopćenju podsjeća da je s vladom potpisao sporazum o socijalnom partnerstvu u reformi državne uprave, no unatoč tome strategija je nastala bez prethodne konzultacije s predstavnicima sindikata javnog sektora. Grad Vukovar nastavlja s programom javnih radova u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. Putem ovog programa 50 dugotrajno nezaposlenih Vukovaraca dobilo je posao u trajanju od 3 mjeseca, a koje podrazumijeva uređenje javnih površina na čitavom području grada. Zavod za zapošljavanje sufinancirat će plaće djelatnika u iznosu od 50%, a preostalih 50% sufinancira grad Vukovar. Na dugotrajno očekivani prvi radni dan primio ih je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Svrha je javnih radova, naravno, uz taj jedan socijalni element pomoći ljudima, naravno i angažirati ih da ne sjede kući i na neki način dodatno motivirati da budu aktivniji u potrazi za novim zaposlenjem. A naravno i jedan vrlo važan segment u gradu, to je pomoć u prilikom uređivanja i uljepšavanja samog grada. Sutra su na rasporedu prve četvrtfinalne utakmice odbojkaškog kupa Hrvatske. Odbojkašice Vibro Betona gostuju u Zagrebu gdje ih čeka ogled protiv domaćeg prvog beligaša Fortis Volte. Vinkovčanke pritom uživaju u statusu velikog favorita. Vukovar je u prvoj utakmici domaćin u toj zagrebačkoj mladosti. Utakmica će biti odigrana na parketu sportske dvorane Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića. Početak je zakazan u 20 sati. Uzvrati su na rasporedu za 2 tjedna. Sutra djelomice sunčano uz postupan porast na oblake prema kraju dana. I dalje vjetrovito i osjetno toplije od prosjeka. Puhaće umjeren do jaki južni i jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura između 6 i 11, a najviša dnevna većinom između 6 i 21 stupanj Celzijev. Pratili ste vijesti. Sljedeća informativna emisija Vinkovačke televizije je Dnevnik u 19 sati. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pozornosti.